E, sada vidite, teško je protumačiti. Pozivam na suradnju i naravno i ljude koji su odgovorni u Srbiji i u Mađarskoj i sve da se, jer to nije problem samo naš ovdje, nas tri zemlje, to je problem cijele Evrope i tražim i više suradnje. Znači, mi možete biti 7. Ono što ćemo poručiti sada da našim susjedima da to ne treba na takav način raditi. Mi znamo da je to sve organizirano. Zamislite sada da neko iz Sirije zna gdje su strošinci, puteve kako da dođe do strošnjaca. To naravno nije moguće. Ono, dajte to radite organizirano ako što radite, ali u dogovoru s nama pošaljite tamo gdje mislimo da je najhumanije za te ljude. Da ne šetaju tamo po polju, da gdje sve. Tako da možemo organizirati jedan humani prijem i naravno nastaviti dalje prema mađarskom planu kakvog imamo do sada.